Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav. Počinje Dnevnik, ostanite s nama. U Požeško-slavonskoj županiji raspisan natječaj za dodjelu 20 studentskih stipendija. Dodjeljivat će se u tri kategorije. Mjesečni iznos stipendije za treću kategoriju povećan za 88%. Bogata ponuda cvijeća za blagdan svih svetih. Cijene na tržnicama veće 30% u odnosu na prošlu godinu. Uoči blagdana svih svetih posljednja počivališta poprimaju svećan izgled. Uz mnoštvo cvijeća i svjetlosti svijeća, groblja odišu u dostojanstvo. Prije 10 dana Požeško-slavonska županija raspisala je natječaj za dodjelu studentskih stipendija. Izmijenjeni su dosadašnji kriteriji i pristup dodjele, a u novoj odluci je naglasak stavljen na specifična područja studiranja, obrazovni uspjeh i upisanu godinu studija, a sve s ciljem stvaranja kvalitetnog kadra koji je deficitaran u institucijama na području te županije. Tako će se ove akademske godine u toj županiji dodijeliti 20 novih stipendija, i to u tri kategorije, a povećan je iznos mjesečnih stipendija koji je do sada iznosio 600 kuna. Tijekom prošle godine u toj županiji je stipendirano 47 studenata, za što je u proračunu bilo izdvojeno oko 280.000 kuna, a novim natječajem mjesečni iznos stipendije za treću kategoriju povećao se za čak 88%. Natječaj za prijavu je otvoren do 4. studenog. Mi smo se odlučili da je vrijeme za jedan veliki iskorak jer želimo poslati snažnu poruku da je obrazovanje važno i da želimo ulagati u obrazovanje, ne samo kroz one projekte koje radimo, nego i u ljude koji se obrazuju. Stoga smo osmislili model da ćemo dodjeljivati stipendije u tri kategorije. Prva kategorija su studenti koji su upisani na medicinske fakultete i koji će postići, dakle, zvanje doktora medicine. Za njih je predviđena stipendija u vrijednosti negdje malo više od 3000 kuna mjesečno u 10 mjeseci. Druga kategorija stipendija su nekakve STEM stipendije ili ono što je izuzetno deficitarno na području naše županije. U ovom slučaju odlučili smo se za profesore fizike i matematike jer, nažalost, muku mučimo s pronalaskom kvalitetnih kadrova za zapošljavanje u našim školama. Te su stipendije negdje na razini oko 1700 i nešto kuna mjesečno. U eurima su, pa je to malo sad drugačiji iznos. I treća kategorija su, dakle, svi ostali studenti, njihove stipendije su na razini 150 eura, odnosno 1100 kuna. Dakle, mi smo tu najnižu kategoriju stipendija povećali za 88%. Raspisali smo 5 stipendija za doktora medicine, 5 u STEM području i 10 ovih ostalih. Bliži se blagdan svih svetih. Kupuju se aranžmani i sezonsko cvijeće koje će ove godine krasiti posljednja počivališta naših najmilijih. Unatoč lošoj proizvodnoj godini za cvjećare, ponuda je bogata, a mi smo u nju zavirili na Virovitičkoj tržnici. Sutra će vjernici vođeni gregorijanskim kalendarom obilježiti blagdan svih svetih. Poseban dan za sve one koji se prisjećaju svojih najmilih, a koji više nisu s nama. Kupuju se lampioni i cvijeće koje će krasiti njihova posljednja počivališta. Kupci kažu, iako cijene veće u odnosu na prošle godine, nisu toliko važne, jer se za tu namjenu mora izdvojiti. Ja puno ne biram. Šta mi se svidi, uzmem i to je to. A kako ćete obilježiti ovo blagdan koji dolazi? Koji je uvijek. Na groblje, pomolit se, misa i to je to. Skuplje su nego prošle godine, ali eto, svi svete su pa se nađe koji dinar da se odnese i posjete svoj najmiliji. Pa dobro, mora se kupiti. I dobro, tako je, može se odvojiti toliko jednom godišnje. Cvjećari i sami ističu, cijene u odnosu na prošlu godinu jesu više, i to od 20 do 30%, ali i dodaju kako su njihovi ulazni troškovi poput goriva, sjemena i transporta znatno porasli. Pa evo, mi isključivo imamo aranžmane ove godine u prodaji. Rezanog cvijeća je bilo nešto malo, znači, za one narudžbe što ljudi naručuju. Više kupuju gotove proizvode, znači gotove aranžmane, nego da rade sami. Kažu da im se tak bolje isplati, jel?
Vrijednost domaće proizvodnje cvijeća čini tek 0,5% ukupne proizvodnje u Europskoj uniji, zbog čega je Hrvatska ovisna o uvozu cvijeća. Kada je riječ o proizvodnji cvijeća u sustavu potpora, podaci Agencije za plaćanje u poljoprivredi pokazuju da se tim uzgojem u 2020. godini bavilo 346 gospodarstava na tek 70 hektara. Najviše se prodaju krizanteme, rezano cvijeće uglavnom, slabije i do ovu godinu multiflore. Kakva je ukupno potražnja, ima li kupaca ove godine? Slabije nego prošle. Možda zbog cijene, kakve su cijene u odnosu na prošle godine? Pa malo su cijene išle gore zato što i slabija i potražnja i sve su cijene zato što je gore, pa tako i cvijeću. Po podacima Hrvatske gospodarske komore, u Hrvatskoj trenutno ima oko 2000 proizvođača cvijeća, a ta je djelatnost, poput i drugih poljoprivrednih proizvodnji u protekle dvije godine, na udaru zbog rasta cijena energenata, repromaterijala i transporta. Uz to, nepovoljno utječu klimatske promjene, jer su zbog oluja i vremenskih nepogoda na području sjeverne Hrvatske površine pod cvijećem iznimno pogođene. A uoči blagdana svih svetih uređuju se i posljednja počivališta svih onih koji više nisu s nama. Gužva je na Viroviteškom groblju bila dan prije samog blagdana, a čistili su se grobovi, nosili cvjetni aranžmani i palili lampioni. Već tradicionalno, uoči blagdana svih svetih, brojna izaslanstva sjetila su se svih poginulih branitelja s Viroviteškog podravskog područja, položivši im vijence na središnjem spomen obilježju na Viroviteškom gradskom groblju. Dan prije blagdana svih svetih gužva na Viroviteškom gradskom groblju. Uređuju se posljednje počivalište najmilijih i onih koji više nisu s nama. Svi sveti su blagdan koji se u katoličkoj tradiciji slavi od 7. stoljeća. Nisam pobornik tog kiča tom prigodom, ali i sama to činim zahvaljujući tom nekakvom osjećaju obaveze. A inače, najdraže mi je samoj kod kuće pomoliti se za njih i misliti o njima tih dana. Sjetim se svojih prijatelja, poznanika, dobro rodbine u prvom redu. Prisjećamo se naših najmilijih, baka, djedova i tako. Palimo lampaše, misa, novo sami svi svete blagdan. Svi sveti i dušni dan čine dvodnevno slavlje. Onih koji su s Bogom na nebu i onih koji su na putu u nebo. Na svetkovinu svih svetih crkva slavi one kršćane koji su postigli duhovnu zrelost. Dan kasnije, na spomendan svih vjernih umrlih, crkva se spominje i moli za vjerne mrtve. Osim ta dva dana, građani ističu da i tijekom godine odlaze na posljednja počivališta svojih najmilijih. Ja i suprug obilazimo groblja uvijek, normalno, bez obzira na blagdan svih svetih, a ovo je samo normalno jedan dan isto u nizu kao i svaki drugi. Znači, za nas nije samo blagdan svih svetih da obiđemo svoje normalno pokojne, nego više puta godišnje kad nam dođe. Ove godine cijena aranžmana i lampiona je porasla, no ističu građani cijena i ne predstavlja problem, jer su u pitanju njihovi najmiliji koji više nisu na ovom svijetu. Za taj dan uopće ne razmišljam koliko ću odvojiti, znači ne znam. A možda jesu poskupili malo, ali sve je normalno. Ako za svoje najmilije daješ koji su normalno ovdje, ne gledaš cijenu. Osjeti se na aranžmanima, se osjeti malo poskupljenja, ali nije strašno ok. Evo, 300 kuna smo dali za aranžman, nekih 50 kuna za lampione i to je to. Osim građana koji su uređivali posljednje počivališta svojih najmilijih, već tradicionalno brojne zaslanstva s područja Viroviteško-podravske županije prisjetile su se i odala počast svim poginulim braniteljima kod središnjeg spomen obilježja na Viroviteškom gradskom groblju. Današnje delegacije koje su položile vijence i zapalile svijeće, garancu da to nije bilo uzalud, garancu da Hrvatska država je stvarno slobodna, suverena, neovisna, da njihovi životi nisu otišli uzaludno. Naše poštovanje prema svim suborcima, kao i svim onima koji su na bilo koji način
zadužili Republiku Hrvatsku u svojim težnjama, intencijama i nastojanjima da ona postane ovakva koja je danas, je uvijek u našim mislima i sjećanjima. A njih je s područja Virovitičko-podravske županije ukupno 236. Poginulo je 100 civila, a 4 branitelja još uvijek se vode kao nestali. Osim položenih vijenaca i zapaljenih svijeća, izmoljena je i zajednička molitva. Uz molitvu, odlazak na misu je običaj vezan u svetkovinu svih svetih, a to će sutra i prekosutra učiniti brojni vjernici diljem Hrvatske. I ostaje nam vidjeti kako nas vrijeme očekuje. Sutra će biti pretežno sunčano, ujutro i dio prijepodneva u nizinama unutrašnjosti su mjestimice moguća magla i niski oblaci, a kratko i trajna magla moguća je i na dijelu sjevernog i srednjeg Jadrana. Navečer i u noći izgledan porast na oblake sa zapada. Vjetar će biti slab, povremeno do umjerenog zapadni, na Jadranu i sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura bit će od 5 do 11, na Jadranu između 13 i 18, a najviše dnevno uglavnom od 21 do 26 Celzijevih stupnjeva u unutrašnjosti Dalmacije i viša, a u područjima s dugotrajnijom maglom niža. Biometeorološke prilike će kao i prethodnih dana biti pod utjecajem anticiklone. Uz visoke temperature zraka boravak na otvorenom će biti ugodan. Magla može kvariti dojam lijepog vremena, a bolesnike s respiratornim bolestima upozorava se na adekvatnu zaštitu. U srijedu će biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, a mjestimice može pasti malo kiše, osobito u zapadnim i sjeverozapadnim krajevima, krajem dana i na sjevernom Jadranu. U četvrtak će biti sunčanije, osobito na Jadranu, dok u unutrašnjosti ujutro može biti magle i niskih oblaka. U petak je moguće jače na oblačenje s kišom te pljuskovima, koje će zahvatiti veći dio zemlje, a oborine na Jadranu i u gori lokalno mogu biti obilnije. Vjetar će biti većinom slab, a potkraj četvrtka na Jadranu će zapuhati jugo koje će u petak dodatno pojačati. Najviša dnevna temperatura zraka bit će u postupnom padu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. S vama smo ponovno u srijedu u 19 sati. Do tada, srdačan pozdrav!